Iako je jedna od većih, u bolnici Sveti Duh u Zagrebu prekid trudnoće ne može se napraviti. Svi ginekolozi u toj bolnici se pozivaju na priziv savjesti. Boris Ujević na to se pravo poziva 25 godina. Mislim da je to pogrešno i mislim da ljudi koji se zalažu za takav pristup, da ginekolog sa prizivom savjesti ne može biti zaposlen u javnom zdravstvenom sustavu, da pritom se pozivaju na ženska prava, mislim da to nema nikakve veze s ženskim pravima, odnosno time se umanjuju ženska prava. U bolnici gdje Ujević radi, u tijeku je natječaj za novog predstojnika odjela ginekologije. Raspisan je na inzistiranje zagrebačkog gradonačelnika Tomislava Tomaševića, koji imenuje upravno vijeće bolnice. O problemima povezanim s pozivanjem na priziv savjesti i izbjegavanjem obavljanja abortusa raspravljao je saborski odbor za zdravstvo. Žene imaju pravo ako se odluče na tako nešto. Vjerujte mi, sigurno nikom nije lako se na tako nešto odlučiti. A na državi, na društvu, na ministarstvu i na ravnateljima ustanova je da to organiziraju. Ne zanima nas kako. Neka to organiziraju. Ministar tu vrstu odgovornosti prebacuje na druge, niže razine vlasti. Dakle, toliko moćan i učinkovit nisam. Postoji ravnatelj ustanove koji je odgovoran ministru državi upravnom vijeću za funkcioniranje svoje ustanove. Dakle, ja apsolutno nemam uvid što se dešava u svakoj ginekološkoj ili bilo kojoj drugoj ordinaciji u zdravstvenim ustanovama. Kako problem više nisu samo opće bolnice, nego ponekad i klinički bolnički centri većih gradova, nevladina organizacija Hrabre sestre pruža potporu ženama koje trebaju napraviti prekid trudnoće. Od 2020. godine pomogli su 88 žena. Problem su one manje sredine, gdje pak osoba vrlo često zbog financijske situacije ne može doći do samog pobačaja, to jest do same institucije gdje se obavlja pobačaj, tako da to su te osobe kojima mi najviše pružamo suport. Najjednostavnije nam je na taj način objasniti. Uvijek vi možete doći do bolnice, samo je pitanje gdje i pitanje tih novaca. To je, nažalost, situacija u Hrvatskoj, realnost. Pitanje koje dijeli medicinsku struku i političare, dio saborske oporbe riješila bi uvođenjem u Ustav. Svakako, ako želimo povećavati slobode i prava građana, onda treba se vratiti na ovu osnovnu odrednicu, a to je pravo pobačaja vratiti u Ustav. Ako se pak ide za promjene Ustava koje se elaboriraju argumentom da je riječ o onim promjenama koje većina u Hrvatskoj želi, onda apsolutno pravo žene na slobodni izbor mora biti dio tih promjena. Mnoge žene kada se na abortus odluče, do bolnica prolaze pokraj nepoznatih molitelja, ljudi koji ih od toga odgovaraju. Zdravo Marija, milosti puna gospodin. Na zdravstvenom sustavu ostaje da barem odvraćanje ginekologa djelomično riješe. Marin Veršić, Al Jazeera, Zagreb.